Ako želite podijeliti određeni segment digitalnog izdanja sa svojim učenicima, možete to jednostavno učiniti tako da u izborniku izaberete ikonu za dijeljenje. Svi sadržaji za dijeljenje sada su dobili posebnu oznaku na koju klikom vaše računalo zapamti poveznicu na sadržaj, te isti možete podijeliti u bilo kojem sustavu putem koje komunicirate s učenicima. Klikom na link učenicima se direktno otvara sadržaj koji ste mu namijenili.